To su godine. Koliko sam ja u ribolovu, a i Smuđ ima lijepe godine kao društvo. Športsko ribolovno društvo Smuđ sasvim sigurno ima veoma veliki doprinos razvoju športskog ribolova. U njemu se dala napisati i knjiga, ne samo ovako nešto reći ukratko. Budući da je on godinama u vrhu ribolovnog natjecateljskog športa. Povijesni početak djelovanja sportskih ribolovaca koji će kasnije osnovati Sportsko ribolovno društvo Smuđ Sisak vezan je uz osnivanje Sportsko ribolovnog društva Sisak 1975. godine, a koje je tada okupljalo nekoliko ogranaka te imalo skoro 3000 članova. Međutim, dio sportskih ribolovaca natjecatelja nije bio zadovoljan s radom tog društva i po mišljenju većine sportskih ribolovaca sisačke regije tog vremena, tako veliko društvo nije ispunilo sva očekivanja. Meni je Smuđ bio ribolov i moja mladost. Lijepi dani.